Tome smo se suprotstavili, model smo smislili i on je u funkciji. Tu smo se malo i preračunali, ja znam da ste vi u Požegi i u vašim mjestima razrađivali naš program Preporod hrvatskog sela i da ste govorili o 100.000 obiteljskih gospodarstava, u upisniku ih je 190.000. Ali volim kada se u računici na taj način prevari. Problem bi bio da je obrnuto. Ono o čemu dalje vodimo računa, što je sljedeće poglavlje naših programa, to je zaštita našeg okoliša, zaštita naših prostora i ne samo izgradnju vodoopskrbe, ne samo zbrinjavanjem komunalnog otpada, ne samo izgradnjom pročistača, nego promišljanjem kako ta naša dobra stavljati u funkciju. Među vama ima i županijskih vijećnika, svi ste pratili. Upravo je HSS bio inicijator, jer to je u domeni regionalne samouprave, u domeni županija, da sve naše županije donesu odluku da se na njihovo područje ne može donositi i stavljati u funkciju genetski modificirano sjeme. Jer svi se slažu, jedno, dvije, pet, 10 godina možda tako sjeme može dati veće prinose. Ali je upitno što ono kao posljedicu postavlja i na to područje i na ljude koji tu žive. I zato to nije pravac u kojem mi vidimo razvoj ove oblasti, to nije oblik na koji vidimo zaštitu, nego naprotiv. Mi se zalažemo za takozvanu proizvodnju organske hrane, za proizvode koji imaju svoju marku, koji imaju svoj brend, koji imaju svoju prepoznatljivost. Kako to ostvariti? Pojedinačno teško. Ali zato imamo komoru, imamo savjetodavnu službu, imamo agencije koje su formirane i one moraju biti u funkciji, one moraju biti u službi ljudima da je o tome pomogu. Jer mi nemamo volumen ni pšenice, ni kukuruza, ni mesa s kojima bi se mogli tući na, da tako kažem, na regionalnom ili svjetskom tržištu, ali zasigurno imamo prepoznatljive proizvode koji mogu doći na to tržište i biti prihvaćeni. I na kraju, kakav mi to model gospodarstva zamišljamo? Zamišljamo i dalje podržavati razvoj obrta, malog i srednjeg poduzetništva, jer ako ste slušali i mandatara za talijansku vladu prekjučer, prva njegova rečenica je bila: izlaz iz krize je vraćanje na model koji je razvio Italiju, a to je malo i srednje poduzetništvo. Mi se ne moramo vraćati, mi samo moramo nastaviti ovim procesom kojim smo išli. A to je model kojega smo mi osmislili, to je model u kojem smo od 2000. godine imali ministra u vladi, u zadnje 4 godine državnu tajnicu, osmislili preko 300 zona i ja sam uvjeren da upravo na tom području će nastati i nova radna mjesta i nove izvori egzistencije ljudi koji na tim područjima žive. Sigurno da sve ovo o čemu sam govorio, o čemu razgovaramo večeras, o čemu ćete, ja sam uvjeren, vi razgovarati sa svojim ukućanima, sa svojim prijateljima, unutar svojih organizacija, to je pitanje kako doći do te stvari. Mi ne idemo na teritoriji gdje nismo bili. Mi ne tražimo neko tuđe biračko tijelo, ono što se sad pojavljuje kroz neke ankete. Kao imaju zastupnika, ali nemaju biračko tijelo. Hrvatska seljačka stranka ima 52.000 članova, ima svoje biračko tijelo i ga moramo pokrenuti, probuditi, vratiti mu vjeru da o njemu ovisi kako će izgledati i funkcionirati Hrvatska u iduće 4 godine, a zasigurno da niko od nas ne želi da ono što čini snagu političke scene Hrvatske, a to je ta demokršćanska opcija desnoga centra, gdje mi reflektiramo o čemu je rekao Davor,
da budemo nositelj kohezije toga, zasigurno tu ima prostora i tu ima ljudi koji na taj način i razgovaraju i gledaju, promišljaju. Neki su se zaklinjali kako vjeruju u ljude na ukupnom prostoru, kako na taj način žele funkcionirati, i onda su stvorili liste s jednim nositeljem za Hrvatsku u cjelini. Mi u ASS-u smo se dogovorili 10 izbornih jedinica, 10 nositelja. Ljudi koji su iz te sredine. I ja sam uvjeren, ako smo mi u Zagrebu vjerovali u Davora, u Željka, u Klaru i tako dalje, Livak nije slučaj 14. On je rekao, ja želim biti 14. jer kažu, uvijek rade vrsto ono da od prvoga ide prema dolje, ali ja želim da ide prema gore. I to je bio njegov razlog ove pozicije. Prema tome, ja vjerujem da su tu ljudi, a svako od njih nosi određenu funkciju u svojoj sredini, koji će svojim dosadašnjim radom svjedočiti da program koji smo smislili na državnom nivou i programi kojima dajete vi prioritete u svojim županijama padaju na plodno tlo i da će dobiti podršku. U tome vama i vas večeras želimo hrabriti, činite to vi s drugima, a onda rezultati, onda uspjeh neće izostati. Potrebna nam je sloga, potrebna nam je hrvatska sloga, ali zasigurno mi u HSS-u ne odstupamo od onog svoje temeljnog vjera u Boga i seljačka sloga.